Dobro jutro iz Osijeka, koje započinjemo s jednom šarenom pričom iz jednog osječkog parka. No prije toga ću spomenuti servisne informacije. Naime, u protekla 24 sata na području Čepina i dalja dogodile su se dvije prometne nesreće. Četiri osobe su lakše ozlijeđene, jedna teže, a vatrogasci su u Našicama gasili požar na krovu jedne kuće. To je to što se tiče servisnih informacija, a kao što vam je poznato, Osijek je poznat po svojim prekrasnim parkovima i upravo ovih dana jedan osječki park osvanuo je u totalno drugačijem ruhu nego ostali. Riječ je zapravo o parku na Gajevom trgu, odakle se jutros i javljamo. U njemu je nekoliko klupa oslikano, to je djelo akademskih umjetnika i nešto više o tome reći će nam naša jutrošnja gošća, koju želim dobro jutro, evo pridružit ću vam se. Pozdravljamo akademsku umjetnicu Slađanu Zubić, dobro jutro. Dobro jutro. Evo, otkud ova ideja za oslikavanjem klupa u osječkim parkovima? Pa ovako, ideja je krenila od udruge Plantaže, znači htjeli smo podići malo osječke parkove, dati im novo ruho, razveseliti naše građane i time upotpuniti jednu novu sliku grada Osijeka. Možemo reći da svaka ova klupa je specifičan pečat svojevrsnog osječkog umjetnika. Hoćete li ostati na oslikavanju klupa ili ćete krenuti i u neke druge projekte u gradu Osijeku? Pa evo, svakako ostajemo i na oslikavanju klupa, a imamo još puno projekata koje ćemo i nastaviti, ali projekt klupe idu dalje. Kakve su reakcije građana? Pa reakcije su i više nego dobre, znači nismo očekivali takvu pozitivu naših građana. Svi se vesele našim novim klupama, pitaju nas da li projekt ide dalje, kao što sam rekla ide i nadam se da ćemo ih nastaviti još više uveseljavati s ovim šarenim klupama. Slađana, hvala vam na našem razgovoru. Evo, nadam se da će ove klupe ostati u ovakvom ruhu neko duže vrijeme, da neće biti tema takozvanih uličnih umjetnika. Prije nego što se rastanemo, da vas priupitam, jeste se uspjeli jutros naspavati? Pa evo, nažalost, nisam. Moram priznati, ni ja, iako smo dobili sat vremena više za spavanje, nas dvije ćemo još neko vrijeme odmarati na ovim prekrasnim klupama, a tada mi krećemo u razgibavanje. Do tada, lijep pozdrav iz Osijeka. Dobro jutro još jednom iz Osijeka. Evo, kao što se kaže, u zdravom tijelu zdrav duh, da je uistinu tako, potvrdit će nam i naš sljedeći gost, to je Tin. Dobro jutro. Dobro jutro. Tin se bavi sa karateom, član si karate kluba Eseker Osijek. Koliko dugo se baviš ovim sportom? Pa bavim se karateom 8 godina. Sudjeluješ u borbama. Da bi netko bio pravi borac, što sve moraš znati, kakva umijeća i vještine moraš imati? Pa mora biti discipliniran, mora svakodnevno trenirati i mora imati dobru koordinaciju pokreta i to je to, recimo. Evo, mi možemo malo improvizirati dok ove tvoje kolege vježbaju ovdje iza nas. Što konkretno, spomenuo si kontrolu udarca, što to konkretno znači, možeš pokazati na meni? To znači da mora imati, znači, određenu kontrolu prilikom poentiranja udarca. Znači, ruka bi recimo trebala završiti ovdje, ne bi trebalo doći do kontakta. Ukoliko dođe do kontakta, to je recimo kazneni bod. Dobro, Tineto, hvala lijepa na razgovor. Nešto smo i naučili što znači kontrola udarca. Da ovo nije samo sport, samo za dečke. Reći će nam i Mirna, koja je kadetkinja. Dobro jutro, Mirna. Dobro jutro. Koliko dugo se ti baviš sa karateom? 13 godina. Baviš se sa katama. Za one koji ne znaju, što su to kate? Pa kate su najjednostavnije rečeno borba sa zamišljenim protivnikom. Što kažu tvoje prijateljice kad čuju da si u karateu? Pa prvo sam malo u čudu, pošto sam cura da trenira borilački sport, ali onda kasnije su dobri komentari. S obzirom da si djevojčica u ovome sportu, iza tebe su i mnogobrojni uspjesi, pa evo, možeš nam se malo i pohvaliti, koji su najznačajniji? Pa najznačajniji uspjesi su državnog prvenstva, 3. mjesto, one moje ekipne uspjehe, neke vani u Bosni i tako. Mirna, hvala lijepa. Evo, čuli smo koji su uspjesi i Mirnini, ali i ostalih članova ovoga kluba. Sve to odvija se pod budnim okom njihovog trenera. Dobro jutro želim Joci Đukiću. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledateljima HTV-a i dobro jutro Hrvatska. Nije vam bilo naporno ovako jutro se ustati i vježbati? Pa nama nije naporno, jer smo mi navikli. Naša odlasi na natjecanja su uvijek u ranim jutarnjim satima i uvijek se vraćamo u isti dan nazad, jer nismo sport koji je tako solventan da možemo platiti spavanje i sve ostalo. Tako da smo navikli, nije nam problem.
Klub Esaker postoji 20 godina. Sljedeće godine ćete proslaviti 20. rođendan. Možemo čuti koje ste sve uspjehe do sada uspjeli postići. Pa klub je na 20 godina, iduće godine slavimo 20. godišnicu. Pa najznačajniji uspjeh naš je treće mjesto na Europskom prvenstvu koje je osvojila naša natjecateljica Jasmina Žede kao juniorka i današnja trenerica u klubu. Mi smo jedan od među 10 klubova u Hrvatskoj, tako da svake godine osvajamo 10 medalja na državnim prvenstvima. Primjerice, prošle godine smo imali 13 medalja na državnim prvenstvima i u borbama i u katama od najmlađih uzrasta do seniora. Biti smo jedan od rijetkih klubova koji radi i borbe i kate i koji imaju rezultate i u jednom i u drugom. Sve je karate u biti, ali ovo na neki način se ipak razlikuje. Lijepo je čuti. Koliko su mladi zainteresirani za ovaj sport? Pa gledajte, mi nastojimo kad nam dođe netko u dvoranu zadržati ga što duže u dvorani i izvući svakog djeteta maksimum onoj koji on može pružiti. Naravno da smo najsretniji kad nam dođe dijete koje je motorički napredno i od njega možete puno napraviti. Što je sad sljedeće u planu? Vidimo da se intenzivno pripremate. Pa nama za mjesec dana dolaze dva vrlo važna državna prvenstva za mlađe, za kadete, mlađe, seniore i juniore i u borbama i u katama, koji nas u biti vode pobjednike na Europsko prvenstvo, a odmah iza državnog imamo i Balkansko prvenstvo gdje imamo naša tri natjecatelja koji trebaju tamo sudjelovati. Evo, mi vam želimo puno uspjeha. Ono što isto karakteristično za ovaj sport, to je način pozdravljanja. Kako se karataši pozdravljaju? Sa tradicionalnim japanskim pozdravom os, koji je izraz poštovanja i povjerenja prema protivniku, odnosno suparniku, da ćete ga čuvati i da će on čuvati vas u međusobnoj borbi i sparingu. Možemo li se mi isto tako pozdraviti? Može. Os. Os. A evo, pozdravit ćemo se i mi zajedno s vama, os. Toliko iz Osijeka. Doviđenja.